Hoćeš ličnu pobjedu. Hoćeš pobjedu na nivou pojedinca, onda na nivou porodice, na nivou džemata, na nivou društva. Kreneš od sebe. Ne možeš dati doprinos društvu, brate i sestro. Ne možeš dati doprinos društvu. Ako ne ostvariš tu individualnu pojedinačnu pobjedu. Koji je put? Dunjaluk mi nije najveća briga. Prvi korak. Drugi korak, trudim se. Gradim svoj karakter, gradim svoje osobine, izgrađujem svoj moral, popravljam svoj ahlak. Jel moguće? Jeste. Jel teško? Jeste. Zato i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ja garantujem kuću u najvećem dijelu dženneta za onoga ko popravi svoje ponašanje. U najvećem, najljepšem dijelu dženneta za onoga ko popravi svoje ponašanje. Jer najlakše je kazati ja sam takav. Ali promijeniti sebe i popraviti sebe, braću i sestre, najteže je postići, ali zato je nagrada velika. I onda počinje čovjek sa tom nekom malom pobjedom. Ja bih volio da izađem iz ovog mjeseca Rebiju Levela sa tim takvim osjećajem, sa tom potrebom, sa tom željom. Ako ja ne pobjedim unutar samog sebe i ako svoj ego ne stavim pod noge, nemoguće i nema šanse da ja mogu neku promjenu društva da donesem. A pogledajte naše kuće, pogledajte naše domove. Nek vam uvijek bude na umu ovaj primjer kojeg smo naveli. Neko nije radio sa tom djecom pa nisu znala kako zlodjelo čini. I svi smo odgovorni, braći i sestre. I ako mi počnemo da govorimo na način da je neko drugi kriv, onda mi imamo problem. I zato svako od nas treba da krene od sebe. Danas nam je onako kako smo radili prije 10, 15, 20 godina. A sljedećih 10, 20 godina će nam biti kako budemo radili danas. Male su nekad stvari koje se desi u našim kućama koje budu razlog ne samo da se ljudi naljuti jedni na druge, ne samo da se razvedu ljudi, nego da dođe do smrtnih posljedica. To su male stvari. A zašto te male stvari budu okidač? Zato što godinama se neke stvari nakupljale i ljudi to nisu na vrijeme rješavali. A zašto suštinski? Jer kad sjediš pegambera u svakodnevnici, onda svakodnevno popravljaš stvari. Onda svakodnevno svjetlo unosiš u svoj dom. Onda svakodnevno radiš dobro. I ako pogriješim, ne dopustim da na taj način završi naš dan.